razini, gdje jednostavno kada dođe do toga da u nekakvom razgovoru nema predsjednik Republike argumenata, onda ide na osobnu razinu. Dakle, vezano uz navedeno pismo, ističem da se ne radi o nikakvoj zlouporabi ovlasti kod umirovljenja zapovjednika počasno zaštitne bojne brigadira ili sa bučke. Kao što sam već nekoliko puta istakao, ne radi se o privremenom umirovljenju, već o prestanku djelatne vojne službe za brigadira ili sa bučula sa pravom na punu starosnu mirovinu. Isto tako, potrebu službe za djelatne vojne osobe ne utvrđuje načelnik glavnog stožera oružanih snaga, nego ministar obrane, dakle sukladno zakonu. U skladu sa Ustavom i Zakonom o obrani, bez suglasnosti ministra obrane, vojni zapovjednik ne može biti imenovan od strane predsjednika Republike. I to su činjenice. Ministarstvo obrane je jednostavno svim dosadašnjim istupnima utvrdilo da umirovljenje nije u nadležnosti načelnika glavnog stožera oružanih snaga, niti je za takvo postupanje potreban prijedlog načelnika glavnog stožera. Dakle, to je isključivo zakonska ovlast ministra obrane. U obrazloženju rješenja bivšeg zapovjednika počasno zaštitne bojne naveden je plan izdvajanja osoblja za 2021. godinu, a ne kako se navodi u tom pismu, lista za izdvajanje po potrebi službe za 2021. godinu. Podsjetit ću da je plan izdvajanja kao